U sklopu akcije koja se provodi već 11 godina, članovi Autokluba Samobor u pratnji policijskih službenika čestitali su ženama vozačicama Međunarodni dan žena poklonivši im ružu. Ovo je tradicionalna akcija našeg Autokluba i policijske stanice Samobor za dan žena, kada želimo ženama vozačicama s našeg područja i šire koji tu dolaze podsjetiti ih na ovaj dan kada su ostvarena prava žena za koja se i danas trebamo zalagati. Prvotni strah na licima zaustavljenih žena ubrzo je zamijenio široki osmijeh kad su shvatile o čemu se radi. Da, malo su me iznenadilo, nisam očekivala, mislila sam kaj sam napravila. Evo, sve u redu. Sve u redu, hvala. Sretan dan žena. Hvala lijepo. Je jako lijepo, jako ljubazno, evo, na bilo kojem mjestu, čak i u banci smo dobili ružicu, tako da svaka čast. Ugodno iznenađenje. Hvala vam. Dečko već ovo radi 11 godina, vjerojatno ste prvi put. Pa čak mislim da mi se već jednom dogodilo, da. Zapravo normalno sam vozila pod dobrim ograničenjem, tako da kontrola često zaustavlja. Evo ga, to vam je od Autokluba Samobor. Hvala vam puno. Vidim dolara svima, kako ste zadovoljni s ovom akcijom? Pa je lijepo iznenađenje. Kad se već naši dragi momci ne žele sjetiti ili se ne sjete baš često, da nam poklone tak neki znak pažnje, onda evo, svaka čast. Nikakva represija, danas častimo sa ružama, savjesne vozačice i mislim da u ovom vremenu svaka dobra namjera i lijepa gesta da je dobro došla. Kako inače, evo, policajci, kakvi su žene vozači, kakvi su muški, bolje znate? Pa po nekakvim statistikama žene su sigurniji vozači u svakom slučaju od muških, a od pojedinca do pojedinca nema pravila. Policijski službenici i članovi Autokluba Samobor ukupno su podijelili 300 ruža te vozačicama poželjeli dugu i sretnu vožnju bez prometnih prekršaja i prometnih nesreća, koje po statistikama mnogo manje uzrokuju žene, za koje je istaknuto i da su odgovorniji vozači.